Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite Kripto Teme i kriptovalute na pravom ste mjestu i dosta vas koji ovo gledate niste pretplatnici ovog kanala, to vas košta nula, kliknite na ovaj dolje crveni gumbić na kojem piše subscribe, pretplatite se, uključite zvonce i uvijek ćete dobiti obavijest kad izađe novi video. Mi se bacamo odmah na temu broj 1, jako zanimljiv čart i ovo vam moram pokazati. Onako na prvu, kad vidite nešto ovakvo, odmah pogledate, oh my god, koja to kriptovaluta je skočila, čemu je cijena eksplodirala gore? Međutim, ovdje ispred nas nije kriptovaluta, ovdje se radi o inflaciji u Nizozemskoj. Pogledajte vi kako to izgleda ove godine 17,1% i nije to problem samo u nizozemskoj, to je problem u cijelom svijetu. Zašto smo načeli ovaj video sa ovom temom? Ima jedan jako zanimljiv podatak, jučer su ga objavile mnoge stranice koje prate kriptovalute i kripto teme. Kaže, ne moramo se puno vraćati unatrag, vratimo se samo 7 godina unatrag. Milion dolara. Milion dolara u banci, u dolarima, prije sedam godina, Ko je ostavio za crne dane, za mirovinu, za budućnost, za svoju djecu, za nemam pojma što, ovo je na primjer od milion dolara, danas mu tih milijon dolara vrijedi 700 tisuća. I zaista mislim da bi bilo dobro da mnogi shvate da kriptovalute čak i nisu za mnoge ono puta pet, puta deset, puta tisuću postaćemo bogati preko noći. Kriptovalute sve više postaju sredstvo uh, na kojima ćete vi sačuvati vrijednost svog novca čak i da ne raste puno. Međutim, dugoročno Bitcoin, Ethereum i mnogi drugi su ljudima i zaradili ozbiljne novce, ne samo da su uštedili, sačuvali svoj novac, da im ga ne pojede inflacija, da ga ne pojedu banke, da ga ne pojedu naknade po bankama za čuvanje i tako dalje, ulaganje u kriptovalute, kupovanje kriptovaluta, redovito, tjedno, mjesečno, dugoročno, nitko još do sad nije izgubio na Bitcoinu, niko nije izgubio na Ethereumu. Evo jedan jako zanimljiv podatak, recimo, za Ethereum, za Bitcoin, već znate, vidjeli ste sto puta već koliko ste mogli da ste ovoliko, onoliko. Međutim, za Ethereum da ste, recimo, u pet godina svaki ponedeljak samo 15 dolara uložili u Ethereum. Ethereum je išao gore, Ethereum je išao dolje, Ethereum je plesao po svim živim cijenama, međutim, zamislite da niste uopće pratili cijene na tržištu. Cijene vas uopće ne zanimaju, vi samo svaki ponedeljak kupite za 15 dolara Ethereum. U pet godina vaš profit 466%. Eto, to su kriptovalute. Za sve one koje zanima dolar cost average tehnika, recimo, a da još ne znaju da 2024. dolazi Bitcoin halving i da će svake četiri godine dolaziti Bitcoin halving i tako dalje, čisto jedan jako zanimljiv podatak, onaj posljednji Bitcoin koji ostane, a da nije minan, onaj jedan zadnji kad ostane, uh, da bi se taj jedan izmajnao treba će se udružiti svi majneri svijeta, svi majneri svijeta i njima će trebati 40 godina da ga izmajnaju. A Meta Hero, Meta Hero danas izgleda baš lijepo. By the way, ne pumpa Meta Hero jer nemam ja snagu da na globalnoj razini pumpa bišta ali ipak volim reći uh, imam 360 tisuća komada u ovom trenutku. Moj cilj je ići do pola miliona Meta Hira, do Bull Rana, to je neki moj plan, tako da me ovo uopće ne dira zadnjih par dana što se događa s njim, ali lijepo je, lijepo je vidjeti da se ovako ponaša, evo recimo na sedam dana kad pogledate zaista išao je gore, nije bilo velikih prodaja, neki optimizam, snimit ću ovih dana video, čisto ima jako puno novosti vezani za Meta Hero, izbacili su novi roadmap, promijenili su neke ljude, puno toga se događa, jedan od onih projekata koji su mi u 5% mog portfolija, međutim evo kad ga pogledate ovako, izgleda projekt mrtav, tako da nikom ne govorim da kupi, nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali ako se nadam da će neki projekt u idućem bull ranu koji može biti za dva mjeseca, može za tri godine, ne znamo, ali kad bude, ako se nadam da će neki projekti odraditi ono što od njih očekujemo, onda je svakako meta Hero jedan od njih, tako da eto, lijepo je, lijepo je vidjeti ovo što se događa ovih par dana, uskoro naravno video sa novim roadmapom, sa svim živim informacijama iz Metahira a Binance je objavio iz Dubaja jedan video, obojili su Bjurka u boje, u boje Binance imali su veliki event, tamo dobili su, dobili su sve moguće dozvole za rad u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Tako da svakako misle opako, šire se, šire se i na Aziju, dobili su i tamo sada dosta novih dozvola, dozvola za rad. Tako da kad je Binance u pitanju stvarno rade rade velike stvari. A za sve one koji prate Uniswap, evo jedna informacija, 100 milijuna dolara planiraju uložiti još dodatno u svoj razvoj, inače u N i od Uniswapa ovaj njihov pleše trenutno na 6,23 dolara i danas je malo padao na svojim vrhuncima preko 40 dolara je vrijedio tako da za sve one koji prate i ove decentralizirane projekte svakako pogledajte malo što to radi Uniswap. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme i općenito ovakve kripto vijesti i još više ovakvih videa, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, nemojte to zaboraviti, dajte jedan like, pogledajte još videa na kanalu i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav ljudi!